Sigurno je da kada ovo razdoblje završi, rezanja će biti svugdje jer realni sektor ne može sam podnijeti teret ove krize. Već je najavljeno da će biti i u javnom sektoru, vidjet ćemo u kojem obimu, s obzirom da, kao što smo čuli sada od našeg Elvira, pregovori sa socijalnim partnerima tek trebaju početi, ali rezat će se i u ministarstvima i u javnim poduzećima. Odlazimo sada u Osijek. Pri Skype-u nas čeka predsjednik uprave Hrvatskih cesta Josip Škorić. Dobar dan, dobrodošli u program N1 televizije. Dobar dan vama i vašim gledateljima. Evo, dakle, idemo krenuti prije svega od sada, dakle, ne ono što će biti u budućnosti, nego kako sada funkcionirate u ovim teškim uvjetima. Činjenica je da građevinska operativa nije usporila svoje radove uz određene, naravno, mjere opreza koje se moraju pridržavati. Što je sa Hrvatskim cestama? Pa naravno da se epidemija koronavirusa odrazila na sve, pa tako i na Hrvatske ceste, no srećom dobar dio poslova, pogotovo onih na najvažnijim državnim investicijama, se uredno odvija i dalje. Mi smo u skladu s tim poduzeli sve mjere zaštite i jasno propisali procedure i za naše djelatnike i za izvođače radova na projektima na kojima smo investitori. No naravno problema ima. Oni su prije svega odnose na otežanu dostavu materijala, na problem komunikacije radnika sa gradilištem, pogotovo je to izraženo na gradilištima gdje su tvrtke izvana ili gdje su radnici uglavnom sa područja Bosne i Hercegovine. Dobro, kako inače stojite s radnicima prije ove krize? Bila je velika potraga za radnicima u građevinskoj operativi. Sada, kako sada stojite s obzirom na sve? Evo, rekli ste sad da je prometna povezanost jedan od problema i naravno mjere izolacije i zatvaranja određenih granica. Osim toga, kako stojimo s radnicima što se tiče na ovim najvećim gradilištima koje su u nadležnosti Hrvatskih cesta? Pa kažem, za sada stojimo jako dobro. Zapravo ono što je, moramo priznati, biti iskreni do kraja, teret ove pandemije, odnosno ovog otežanog poslovanja, u ovom trenutku najviše podnose izvođači radova, pogotovo, kažem, kad dolaze radnici iz drugih zemalja, jer su onda važno, oni moraju biti 14 dana u karanteni, potrebno im osigurati smještaj, ili eventualno ukoliko ostaju tu, potrebno im je također osigurati smještaj, hranu i sve ostalo. Jel? Tako da u principu to funkcionira dobro. Mi za ilustraciju reći ću, mi u ovom trenutku na gradilištu Pelješkog mosta i pristupnih cesta imamo negdje oko 850 radnika i to funkcionira jako dobro. Otežano, ali u ovim uvjetima jako dobro, ali kažem, uglavnom teret tog otežanog funkcioniranja za sada je na izvođačima radova. Dobro, kako napreduju sami radovi na Pelješkom mostu, a bilo se odmah postavilo pitanje s obzirom da je ova krizna situacija zapravo svoje ishodište imala u Kini, a Kina nam je glavni izvođač radova, odnosno kineska tvrtka. Kako ovdje stojimo sa dobavom određenih, dakle, elemenata konstrukcije mosta, jesu li probijeni za sada već neki rokovi? Pa stojimo dobro, mi prema dinamičkom planu, znate i sami, bilo je to popraćeno i u medijima, zapravo 29. veljače su dopremljene, tijekom krajem veljače su dopremljeni segmenti za 29 segmenata za rasponsku konstrukciju. U ovom trenutku se sa kopnene strane upravo i vrši montaža, na skelu se vrši montaža tih dijelova rasponske konstrukcije. Također se skela postavlja i na stranu Pelješca, gdje će nakon toga započeti montaža i sa te strane rasponske konstrukcije. Zapravo u ovom trenutku na samom gradilištu se radovi odvijaju nesmetano. Ono što će biti veći problem, to je odlazak naših nadzornih inženjera u Kinu na pregled ostalih dijelova rasponske konstrukcije koji se trenutno izrađuju u Kini, s obzirom na, naravno, opet karantenu koja je propisana u Narodnoj Republici Kini za sve strance koji ulaze u zemlju. U ovom trenutku mi smo svjesni da zbog ove situacije, pogotovo ukoliko ona potraje, može doći do nekakvih odstupanja u rokovima, međutim, nadamo se da oni neće biti veći. Ovaj odlazak nadzornika, dakle naših nadzornih inženjera u Kinu, za kada je predviđen? Ukoliko se uhvate uopće letovi, ukoliko bude moguće otići bilo gdje? Pa, u ovom trenutku nadzorne tvrtke koje rade nadzor, to su prije svega IGH, Invest Engineering i Centar za organizaciju građenja,
su angažirali jednu stranu tvrtku koja ima svoje predstavništvo u Kini, kako bi upravo i na taj način smanjili eventualne zaostatke u izrade te rasponske konstrukcije, tako da u ovom trenutku, naravno, zbog toga će on imati povećane troškove, međutim, naravno, u ovom trenutku, kažem, smo na određen način riješili i taj problem i zapravo možemo reći da će i izrada tih elemenata ići zapravo u kontinuitetu ukoliko ne bude nekakvih daljih poremećaja. Uglavnom, naši ljudi dolje rade sa Kinezima. Moram pitati, je li bilo možda nekakvih animoziteta prema kolegama? Pa naravno da nije, gledajte. Iako je u početku bilo određenih ljudi su imali skepsu s obzirom i na različite mentalitete i na različitu i kulturu i sve ostalo. Međutim, djelatnici tvrtke CRBC svojim ponašanjem, svojim angažmanom, odnosom prema poslu, zapravo su, što ste i sami mogli se uvjeriti prateći kroz medije, su pobrali simpatije kako domaćih stanovnika na području i kako Pelješca, tako i od dijela cijele Dubrovačko-neretvanske županije. I naravno, što se tiče nas kao investitora, imamo super profesionalan odnos sa djelatnicima tvrtke CRBC, tako da tu nema nikakvih animoziteta, radi se profesionalno i radi se u ovom trenutku vrlo dobro s obzirom na okolnosti u kojima radimo. Znam da ćete sutra obići gradilište i sami se uvjeriti u radove. Idemo se vratiti na priču o radovima. Kako napreduju pristupne ceste? Dakle, dva su izvođača odabrana, Štrabag i Grčki Avaks. Kako tu stojimo? Pa evo, prošli tjedan je to zapravo su započeli, radovi su započeli znatno ranije, međutim, znači, tvrtka Štrabag je 13. studenog prošle godine uvedena u radove i oni su radili do sada na probijanju trase i ono što je najvažnije, prošli tjedan 7. travnja je zapravo su započeli radovi, počela su prva miniranja na probijanju tunela Debeli Brijeg, dakle ključnog objekta na trasi druge faze cestovnog povezivanja Juga Dalmacije, što je zapravo službeni naziv cijelog projekta kojeg mi kolokvijalno zovemo Pelješki most. I taj tunel je ključan zato što se tim tunelom cijela prva faza, zapravo most i cesta sa Pelješca, spaja na postojeću cestu D414 na poluotoku Pelješcu. Taj, kažem, tunel je, miniranje tunela je počelo 7. travnja, tunel je dug 2,5 km i nadamo se, s obzirom na renomiranog izvođača, da će radovi teći predviđenom dinamikom. Što se tiče treće i četvrte faze, tvrtka Avaks, tu imamo malo više problema s obzirom da su djelatnici tvrtke zapeli u karanteni prilikom dolaska u Hrvatsku. Dakle, oni su uvedeni u radove 5. prosinca prošle godine i za sada se radi krčenje na trasi, ugovoreni su podizvođači i rade se uglavnom pripreme za početak ozbiljnijih nekakvih radova. Znamo i sami da je jedan od najozbiljnijih zapravo objekata na toj trasi most preko Malostonskog zaljeva i mislim da u ovom trenutku se vrše zadnji pregovori sa potencijalnim podizvoditeljima koji će raditi taj most za grčku tvrtku. U svakom slučaju, uz ove male odmake, kao što ste rekli, grčkih radnika, jako dobro napreduje ovo prometno povezivanje s jugom Dalmacije. Što je sa drugim projektima koje vode Hrvatske autoceste, dakle gdje ste investitor? Što je recimo sa mostom prema Bosni i Hercegovini kod Gradiške i drugim projektima? Radi li se i tamo na tim gradilištima normalno? Pa radi se zapravo, mi u ovom trenutku, to moram biti do kraja iskren, imamo veći problem u pripremi novih projekata, a pripremamo ih prilično puno, nego na samim projektima koji se odvijaju. Zapravo radi se o tome da kod pripreme projekata, rješavanja imovinsko-pravnih odnosa i svih od drugih upravnih postupaka su potrebne određene javne rasprave pri uredima državne uprave, javni uvidi u pojedinim segmentima izrade projektne dokumentacije i u ovom trenutku to ide relativno otežano. Nadamo se da će se doskočiti tim problemima. Evo, danas smo dobili dobru vijest
da Ministarstvo graditeljstva će organizirati, našli su načina organizirati javne uvide pri izdavanju građevinske dozvole, što do sada nije bio slučaj ne samo zbog korone, nego i zbog toga što je zgrada oštećena u potresu. I evo, danas smo dobili dobru vijest, s obzirom da imamo velike projekte u pripremi, da će Ministarstvo graditeljstva da se organiziralo i da će i to teći nesmetano. Malo imamo, kažem, problema sa rješavanjem imovinsko-pravnih odnosa, tu su određeni zastoji, ali i to ide, ali i malo sporije. Uglavnom, kažem, zadovoljni smo što se tiče ostalih projekata. Most na Savi ide svojom dinamikom. Naravno da i zbog korone u BiH ide usporeno, ali se radovi odvijaju. I ono što je, naravno, nama ključno u ovoj pripremnoj fazi, to su projekti oko Splita, na splitskoj aglomeraciji, koji se odvijaju također na zadovoljavajućoj razini. Prije svega tu mislim na radove oko Omiša, odnosno omiške obilaznice, i na pripremi radova na pojedinim projektima u samom gradu Splitu. Tu mislim na nadvožnjak Širina, na početku izgradnje ceste od Solina prema Omišu. Zapravo to je ključni projekt u sljedećem razdoblju hrvatskih cesta. Dakle, projekt koji će spojiti Split sa Omišom cestom, potpuno novom cestom koja će imati davati puno veći komfor u smislu prometne usluge nego što je to postojeća obalna cesta. Mm-hmm. Moram vas sad pitati, s obzirom na ove pobrojane projekte, i da ste optimistični jer su projekti u pripremi nekoliko godina, s obzirom da je riječ o zahtjevnim radovima, možda se od nekih bude moralo odustati zbog novca ili ne? Pa gledajte, mi smo i prošli tjedan imali videokonferenciju na kojoj su bili nekoliko ministara i sam predsjednik vlade, gospodin Plenković, u kojoj je jasno rečeno da sve ove mjere koje se poduzimaju nemaju za cilj ukidanje investicija, nego smanjenje troškova. Zapravo i sve ključne investicije koje su planirane, naravno, će ići. Kad govorimo o investicijama, govorimo o strateškim investicijama koje su od velike važnosti ne samo za hrvatske ceste, nego za prometni sustav Republike Hrvatske u cjelini. I u tom dijelu, naravno, da neće biti zastoja. Ono što je činjenica, da mi očekujemo značajan pad prihoda i pratimo zapravo potrošnju goriva, znate i sami da se mi financiramo iz goriva, i prema tome provodimo i mjere štednje. I za sutra trebamo za Ministarstvo imovine, Ministarstvo mora, prometa i infrastrukture i Ministarstvo financija predati i krizni plan poslovanja koji trenutno izrađujemo. I situacija će se pratiti ovisno o samoj duljini trajanja ove krize. Zapravo ovisit će i nivo realizacije projekata, međutim, ono što naglašavam, ključni projekti, od ključnih projekata se neće odustati. Dobro, naravno da ne postoji sektor koji će ostati izostavljen od ovih posljedica ove velike krize koja nas čeka. Još samo jedno pitanje za kraj. Financiranje putem EU fondova, jeste li dobili bilo kakvu informaciju, stoje li tu postupci ili idu dalje? Znači, što se tiče projekata koji se financiraju iz EU projekta, jasno je rečeno da svi projekti idu dalje. I zapravo nema, što se tiče samih postupaka kod ovih projekata koji su u pripremi, zapravo tu ima određenih problema samo u prikupljanju dokumentacije kod ponuda koje su otvorene, odnosno onih takozvanih ažuriranih popratnih dokumenata koje izvođači radova trebaju dostaviti u smislu valorizacije njihovih ponuda i svih onih referenci koje su tražene u tehničkoj i pravnoj sposobnosti. Tako da, jednostavno kažem, sve funkcionira malo teže, ali s obzirom na razmjere krize u ovom trenutku mi smo jako zadovoljni. Gospodine Škorić, hvala vam na puno korisnih informacija za naše gledatelje i važnih. Uspjeh u poslovanju koliko je moguć u ovim uvjetima, i čujemo se ponovno. Hvala još jednom. Hvala vama i gledateljima. Doviđenja.